Regionalni inovacioni start-up centar u Užicu posjetio ministar za inovacije i tehnološki razvoj Nenad Popović. U Čačku su predstavljena 4 programa Ministarstva privrede i Fonda za razvoj Republike Srbije namenjena sektoru malih i srednjih preduzeća i preduzetništva. Istraživali smo da li je bilo većih gužvi i redova u supermarketima i benzinskim pumpama u Čačku. U susret 5. sportskim igrama mladih koje iz Čačka kreću 11. marta u Čačanskom parku mladosti posađene nove sadnice. U utakmici 25. kola Košarkaške lige Srbije Sloboda će u subotu od 18 časova u Velikom parku dočekati Kraljevačku slogu. U Srbiji sutra oblačno uz kišu i sneg. Najviša temperatura od 4 do 8 stepeni. Poštovani gledaoci u Srbiji i dijaspori, dobroveče. Pratite Glasnik, centralnu informativnu emisiju na programu regionalne televizije LAVplus. Na početku ste videli najvažnije vesti koje su obeležile petak, 4. mart. Ja sam Bojana Milanović. Ministar za inovacije i tehnološki razvoj Nenad Popović u Užicu je danas posjetio regionalni start-up centar, godinu i po dana nakon početka njegovog rada. U ovaj projekat Vlada Srbije uložila je 50 miliona dinara i dodatnih 3 miliona za njegovo funkcionisanje u prethodnih godinu dana. Trenutno u inovacionom biznis start-up centru u Užicu posluju 23 kompanije. Nakon što su u većim centrima u Srbiji pa i u Užicu 2020. godine pokrenuti inovacioni start-up centri sa idejom da se kroz edukativne mentorske i konsultantske aktivnosti pruži profesionalna podrška u strateškom pristupu inovacijama, unapređenju organizacione kulture i tehnološkog preduzetništva lokalne sredine, u razvoju ovog projekta, najavio je ministar za inovacije i tehnološki razvoj, sledi naredna faza. Želimo da umrežimo što više ovih centara u Srbiji u jedan integralni centar kako bi se informacije delile online kao što se već sada dele, ali da taj nivo podignemo na mnogo veći i da integrišemo sa što više ovakvih centara u Evropi. Jer danas evo, kompanije imaju zaposlene možda u Užicu, ali najviše rade sa kompanijom koja je u Nemačkoj, a zajedno rade sa kompanijom na trećem projektu koja je iz Turske i tako dalje. Mislim, ovdje u inovacijama i digitalizaciji ne postoje granice i jedino što je moguće što veća integracija sa svim kompanijama iz Evrope, iz celog sveta i to je sigurno budućnost. I očekujemo izuzetne efekte formiranje centralnog huba u Beogradu koji će umrežiti sve centre u Srbiji, tako da želim da se zahvalim na takvoj podršci jer činjenica je da mladi odlaze iz cele Srbije, a ovo je jedna sistemska promjena koja im je omogućila i po njihovim izjavama omogućila im je da u svom gradu izvoze, iz svog grada izvoze usluge za ceo svet. Pokretanjem inovacionog biznis start-up centra, smatra ministar Nenad Popović, u Užicu je data inicijalna kapisla za nadogradnju visokoškolskog obrazovanja, što je i danas bila tema razgovora sa gradskim rukovodstvom. Budućnost je u tehničkim fakultetima i ja ovim bih završio. Uvijek apelujem na mlade da idu što više na tehničke fakultete i mi želimo u Srbiji da imamo još veći broj studenta tehničkih fakulteta. Mi danas nemamo u Srbiji ni jednog jedinog nezaposlenog inženjera. Ni jednog nezaposlenog inženjera. Nama treba inženjera, a ono što smo danas razgovarali sa gradonačelnicom i sa vašom razvojnom agencijom, moram zaista pohvaliti, ja mislim da je ovo verovatno najbolja, siguran sam čak, najbolja razvojna agencija u Srbiji. Užicu je neophodan tehnički fakultet. Mislim da je Užicu neophodan za dalji razvoj, za ostanak mladih ovde i za dalji razvoj, pre svega, tehnički fakultet i evo, borit ću se zajedno sa vašim rukovodstvom da se to i ostvari u budućnosti. O potencijalima inovacionog digitalnog sektora, između ostalog, nedvosmisleno govori podatak da su u Srbiji trenutno inovacione tehnologije i IT usluge najveća izvozna grana, pa Srbija danas izvozi više ovih usluga, servisa i proizvoda vezanih za digitalizaciju nego poljoprivrednih proizvoda. U Čačku su predstavljena 4 programa Ministarstva privrede i Fonda za razvoj Republike Srbije namenjena sektoru malih i srednjih preduzeća i preduzetništva. Za pomoć i podršku tom sektoru u ovoj godini obezbeđene su 2,5 milijarde dinara bespovratne pomoći. Sredstva su namenjena za inovacione projekte i zapošljavanje isključivo domaćih državljana. Procena je da će ova sredstva koristiti više od 1000 privrednih subjekata, malih i srednjih preduzeća i preduzetnika u Srbiji, što bi omogućilo preko 13 milijardi dinara novih investicija. Program podrške za 2022. godinu predstavlja kombinaciju bespovratnih sredstava i povoljnih kreditnih linija Fonda za razvoj i poslovnih banaka. Programi su pripremljeni tako da podržavaju privredne subjekte u svim fazama investicionog ciklusa. Trudimo se zaista da u saradnji sa privrednim subjektima upravo na ovakvim skupovima dođemo i oslušnemo njihove potrebe, vidimo šta je zaista njihov problem i naredne godine prilagodimo naše programe njihovim potrebama. Ove godine pripremljena su 4 programa. Za podsticaj razvoja preduzetništva kroz finansijsku podršku za početnike u poslovanju, zatim za žene preduzetnice i mlade do 35 godina, zatim program podsticaja preduzetništva kroz razvojne projekte i investicioni krediti i krediti za trajna i obrtna sredstva. Svaki program ima svoje uslove koji privredni subjekti moraju da ispune, ali zaista se trudimo, kažem, da svake godine relaksiramo i što se tiče same papirologije, šta je potrebno za jedan program i generalno koji su to uslovi koji treba da se ispune. Tako da od programa do programa, ali sve informacije uvek mogu da dobiju od nas. Cilj skupa u Čačku bio je da se upoznaju privrednici iz Moravičkog okruga na koji način i pod kojim uslovima mogu da ostvare pravo na dodelu podsticajnih sredstava. Moram da napomenem da se radi o bespovratnim sredstvima podsticaja i da pravo na dodelu tih sredstava imaju podjednako kako domaći, tako i strani ulagači. Dakle, oni uživaju ista prava i imaju jednak položaj u pogledu svojih ulaganja. Da bi jedno privredno društvo ostvarilo pravo na dodelu sredstava podsticaja, moralo bi da realizuje investicioni projekat koji podrazumeva ulaganje i zapošljavanje i isto bih napomenula to da Republika Srbija preko Ministarstva privrede podstiče isključivo zapošljavanje domaćih državljana. Krediti za privredu se odobravaju pod povoljnim uslovima sa kamatnom stopom od 1 do 1,8% na godišnjem nivou u zavisnosti od vrste garancije. Svaki kredit sadrži između 20 i 30% granta, odnosno bespovratnih sredstava. Ove godine su još značajnije mere, čak imamo i najave nekih programa koji će se krajem marta otvoriti i gdje će biti mnogo više bespovratnih sredstava. Veliko interesovanje privrednika sa našeg područja Moravičkog i Raškog okruga je posle Beograda i Novog Sada najviše su korišćene te mere. Ja se nadam da će i u narednom periodu koristiti. Vlada Srbije i resorno ministarstvo privrede pripremaju poseban kreditni program za privredu koji se odnosi na oporavak i razvoj. Za sada se jedino zna da će krediti biti sa rokom otplate na 12 godina i sa najpovoljnijim kamatnim stopama na tržištu Srbije. Vlada Srbije saopštila je da nema potrebe za panikom i pravljenjem zaliha hrane i goriva. Srbija, kako je saopšteno, nema problema sa nabavkom naftnih derivata kao ni sa snabdevanjem osnovnim životnim namirnicama. Međutim, poslednjih dana primećeno je da građani počinju da prave zalihe ulja, brašna, šećera i ostalih namirnica, zbog čega dolazi do stvaranja gužvi čak i u velikim tržnim objektima. Tragom informacije da su rafovi u pojedinim marketima opustošeni, danas smo posjetili nekoliko velikih trgovinskih kuća i uverili se da su police pune. Iako se na kasama povremeno formiraju redovi, Čačani kažu da kupuju samo ono osnovno. Oni koji pamte velike nestašice i teška vremena obazrivi su pa naprave i nešto veći pazar. Da li pravite malo veće zalihe hrane? Ne, malo, sasvim malo. A jel se bojite da će biti kriza, da će nestati osnovnih namirnica? Pa ne bojimo se toliko, ali sasvim malo možemo da kupimo. A šta kupujete? Šta uglavnom uzimate u većim količinama? Flašu ulja, kilo šećera i 2 kila brašna. Pa i ne plašim se nešto baš. Računam, valjda će za toliko biti. Više se plašim poskupljenja drugih, recimo mesa, vidim da nema dovoljno i ovako je mnogo skupo, pa Vidjet ćemo šta će biti. Uopšte ne razmišljam o tome. Ne razmišljam. Kakva su vaša iskustva od ranije, kada su zaista bile krize? Pa, ne sjećam se baš, ali nisam pravio zalihe nikad. Vi ste optimistični? Pa ne znam, da li sam optimista ili nisam, ali mislim da će biti okej. Benzinske pumpe u Čačku rade uobičajeno, ali kako nezvanično saznajemo, zbog stvaranja gužvi tokom prethodnih dana i povećane potražnje za svim vrstama goriva, na nekim od prometnih benzinskih stanica nije moguće sipati gorivo u kanistere. Za mušterije koje žele da napune rezervoar svog vozila ne postoje nikakva ograničenja. Grad Užice raspisao je tender za drugu fazu radova za rekonstrukciju malog bazena na gradskoj plaži. Vrednost radova iznosi 13,3 miliona dinara, a tender je otvoren do 14. marta. Urađeni su radovi na rušenju, na izgradnji tribina, urađena je kompletna izgradnja mašinske sale, kompenzacionog bazena i grad Užice je za ovu godinu spremio, odnosno u budžetu grada opredelio još 13 miliona da se izvrše kompletna sanacija, odnosno završetak svih radova. Tender je raspisan i za ta sredstva potrebno raditi kompletno opremanje mašinske sale, kompletno da se urade mašinski radovi, elektroinstalacije, da se urade filteri, da se uradi kompletna oprema u samom bazenu. Radovi su počeli prošle godine u oktobru, međutim pred kraj zimskog perioda, odnosno decembra, zbog radova koje trebali izvesti, mi smo deo radova prebacili za ovu godinu, tako da će se u narednih 10-20 dana krenuti sa kompletnom završetkom ovih radova, postavljanjem pločica i naravno nakon završetka tendera mi očekujemo da svi kompletno radovi budu završeni do početka nove kupališne sezone. Moram da kažem da je kompletna, što se tiče samog bazena, on je dimenzija 39x10, visine će biti od 60 do 90 cm, kompletno su urađene tribine gde će naši sugrađani moći da budu. Odgovarajući sadržaj smo pripremili na ovom delu, bit će urađena ograda i ono što nam je najbitnije je da kompletno radovi budu završeni do kraja juna mjeseca, odnosno do početka kupališne sezone. Kompletno bazen urađena je kompletna infrastruktura što se tiče i priključaka i struje i vode i kanalizacije, sve ono što je neophodno za funkcionisanje i ono što je najbitnije, znači sam bazen će preći, odnosno voda će biti prebačena na gradsku vodu, znači neće biti povezana sa rekom, tako da će uz filtere i održavanje biti pravi bazen za naše sugrađane. Na svim odeljenjima u okviru opšte bolnice Čačak, koje su pretvorena u COVID odeljenja, hospitalizovano je 14 pacijenata. U respiratornom centru nema pacijenata. U protekla 24 časa primljena su 2, a otpušten 1 pacijent. Nažalost, bilo je 2 egzitusa. Od 209 uzoraka iz Čačka pozitivan je 21, iz Gornjeg Milanovca 13, iz Lučana 2 i iz Ivanjice 3. Na lečenju u bolnicama u Zlatiborskom okrugu trenutno je 99 COVID pacijenata, od kojih su 3 na respiratoru. Sa bolničkog lečenja tokom prethodnog dana otpušteno je 10, a na lečenju su primljena 3 COVID pacijenta. Na bolničkom lečenju u Užicu su 62 pacijenta, 23 u opštoj bolnici, a 39 u privremenoj COVID bolnici. U Požegi je hospitalizovano 19, u Prijepolju 10, a u Priboju 8 COVID pacijenata. Prošlo je 3 sedmice od kada se premijerka Ana Brnabić sastala sa predstavnicima udruženja Ne damo đedovinu grada Čačka, građana koji su ostali bez imovine zbog potreba izgradnje koridora i drugih nadležnih institucija. Iz ovog udruženja očekuju poziv za novi sastanak u vladi i rešenje nagomilanih problema, kako je obećala premijerka Brnabić. U međuvremenu, reagujući po našoj prijavi, Poljoprivredna inspekcija i Ministarstvo poljoprivrede izlazilo je na teren i konstatovalo da su vršeni građevinski radovi na pozicijama koje se zovu pozajmišta i deponije, koje se trajno oduzimaju, i to se prvi put dešava u Srbiji, do sada se oduzimalo privremeno, prvi put se znači trajno oduzima zemljište i vrši se nekontrolisan iskop šodera i peska kojim se nasipa trasa autoputa. Na osnovu ove prijave postoje brojni elementi za pokretanje krivičnog postupka. Poljoprivredna inspekcija ovdje u Čačku nije pokrenula krivični postupak, obratila se nama, dala nam je zapisnik i rekla da ukoliko mi želimo kao fizička lica možemo pokrenuti krivični postupak. Ja ovim putem podsjećam predsjednicu Vlade Republike Srbije na njeno čvrsto obećanje da će nas pozvati na sastanak i da će državne institucije funkcionisati onako kako je predviđeno da sistem u Srbiji funkcioniše. Ovim se pokazalo da on ne funkcioniše, da krivične prijave koje su trebale biti podnete nisu podnete zato što je poljoprivredno zemljište ustavom zagarantovana kategorija. Štite ga još 4 zakona i uredba o ekološkoj mreži koja je pod monitoringom Evropske unije. Pozicije pozemište deponije Duž-Moravskog koridora su deo te ekološke mreže. Ovim putem još jednom poziv nadležnim institucijama, poziv predsjednici Vlade Republike Srbije da reaguje po ovom pitanju. U susret 5. sportskim igrama mladih koje iz Čačka kreću 11. marta, u Čačanskom parku mladosti danas je posađeno 5 stabala kuglaste katalpe i na taj način simbolično obeležen mali jubilej ove manifestacije. Sadnja drveća je realizovana u okviru akcije Zero Waste, budi deo igre, čuvamo našu planetu, koja je deo ekološke radionice sportskih igara mladih. Sadnice stabala u Parku mladih zasadili su mladi sportisti, neki od uspješnih učesnika prethodnih igara, deca iz vrtića Neven, teniserka Sarađun Sijević, atletičarka Nadja Paunović. Na taj način ukazali su na značaj reciklaže i poslali poruku koliko je važno da čuvamo planetu i koliko su ugrožena pluća grada. Koliko je bitan sport, toliko je bitno očuvanje životne sredine, a ovo je samo mali doprinos značaju koji zauzima ekologija. Igre su zakon. I Čačak je zakon. Za neke buduće šampione. Učesnici današnje akcije spojili su sport i ekologiju i poslali poruku da se vodi briga o zdravlju i budućnosti mališana, rekla je koordinatorka sportskih igara mladih Ivana Vukajlović, najavljujući oko 2000 takmičara najmasovnijeg događaja amaterskog sporta u Evropi. Osnovni cilj ove manifestacije je promocija zdravih stilova života, sporta i rekreacije. Bavimo se i zaštitom životne sredine i u okviru sportskih igara mladih ove godine u Čačku imat ćemo edukativnu radionicu Sačuvajmo našu planetu i ekološki poligon. Tako da nije čudno što nam je slogan igre su zakon, jer ovim smo pokazali definitivno da i Čačak jeste zakon. Za karavan radosti i prijateljstva Dunav osiguranje, sportske igre mladih u toku su posljednje pripreme na terenima Sportskog centra Mladost, gde će igre biti održane. Ove godine učestvovaće i predškolci iz vrtića Neven, ali ne u takmičarskom delu, već u aktivnostima prilagođenim njihovom uzrastu. Zasađena stabla podsjećaće na mali jubilej, 5 sadnica simbolišu i olimpijske parole. To je svakako fair play, izuzetnost, jedinstvo duha, tela i uma, poštovanje i radost igre. Tako da u tom duhu ulazimo i u 5. po redu sportske igre mladih. Kao što sam vam već rekla, očekujemo zaista veliko interesovanje kod dece. Na manifestaciji, koja će biti održana u petak, 11. marta, očekuje se dolazak dece iz Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Današnju akciju podržali su grad Čačak i javno-komunalno preduzeće Gradsko zelenilo. U Gradskom kulturnom centru u Sevojnu otvorena je samostalna izložba radova užičkog slikara Miloša Jakovljevića. Jakovljević je slikar amater koji u svom radu koristi različite likovne tehnike od crteže i pastela do ulja na platnu, a u čijem stvaralaštvu prevlađuju motivi pejzaža. Izložba u Kulturnom centru u Sevojnu je 3. po redu samostalna izložba Miloša Jakovljevića, slikara amatera iz Užica, koji je publici predstavio svojih 35 dela rađenih u različitim tehnikama. Ove moje slike i crteži koje su rađeni u tehnici ulje na platnu i laseonitu, suvom pastelu i grafitnom olovkom i koje predstavljam večeras su odraz moga stremljenja i osjećanja, počev od motiva jesenjih u kanjonu reke Đetinje pa do portreta, figura i likova sa primesom simbolike, pa do mističnih boja i scena sa slikom kada vreme stane. Moj moto je da slikam onako kako znam i umem. Koliko sam u tome uspeo, to vi sami procenite. Miloš Jakovljević je penzioner koji je tek 10 godina sebe posvetio ljubavi koju je kod njega od malih nogu ubudilo slikarstvo. Motive svojih radova za ovu izložbu nalazio je u kanjonu reke Đetinje. Tu je najviše nastalo slika jer ja sam tu boravio od malih nogu, pošto sam iz Užice. Rođen sam u Užice i naše detinjstvo, prve ljubavi, prve radosti, igre, svega, eto. Što kažu one dečije mašte i svega što. U Kulturnom centru Sevojno nedavno su počeli sa organizacijom različitih aktivnosti. Posle promocije novog romana Nenada Gugla sada je otvorena i izložba slika, ali neće se stati samo na tome, poručuju iz Gradskog kulturnog centra Užice. Nastavljamo da realizujemo događaje i ovdje u Sevojnu. Kao što vidite, ovo je jedan odličan multifunkcionalan prostor i mi planiramo i u buduće da deo nekih aktivnosti koje redovno organizujemo u Gradskom kulturnom centru, da proširimo i na ovaj prostor u Sevojnu, kako bi i ovdje nekako izašli pred publiku iz Sevojna i opet kako bi nekako pokrenuli i animirali ovaj prostor, jer ovdje jednostavno trenutno je neiskorišćeno s nekom puno potencijala. Pa planiramo sad, još uvijek smo u pregovorima sa ljudima da pravimo ovako jedan zanimljiv program u smislu također izložbi slika, izložbi umetnina, ali također pregovaramo sa jednim čovjekom koji je graditelj gitara ovdje upravo iz Sevojna. On čovjek pravi električne gitare, tako da planiramo sredinom marta negdje da ovdje pravimo jednu izložbu posvećenu tome, gdje će on svoje najbolje primjerke dovesti ovdje, izložiti i gdje će poznati muzičari iz Užica moći da probaju, da sviraju te gitare. Ljubitelji umetnosti mogu pogledati izložbu Miloša Jakovljevića, užičkog slikara amatera, u Kulturnom centru Sevojnu u narednih 15 dana. Pratite Glasnik, ostanite sa nama. Nakon kratke pauze slede vesti iz sporta. Otvoren ovlašćeni prodajno-servisni centar za Jaguar Land Rover vozila od sada i u Čačku. Kompanija British Motors uspešno širi svoju mrežu ovlašćenih prodajnih i servisnih centara u Srbiji. British Motors Zapad izgrađen je po visokim standardima Jaguar Land Rover grupacije i time garantuje prepoznatljivu vrhunsku uslugu, stručnost, kvalitetna vozila, originalne delove i pristupačne cene. Od sada u Čačku možete kupiti Jaguar Land Rover vozila kao i polovna vozila svih brendova, a nudimo i sve vrste servisnih usluga, dijagnostiku, mehaničarske radove, limarijsko-farbarske radove, podešavanje geometrije trapa, zamenu guma. Očekujemo vas. British Motors Zapad, prislonica BB 032 538 2424. Zato što znate šta je važno. Ovo je prava prilika da povučete pametan potez za one koje volite. Uz kredite za penzionere sa fiksnom ratom tokom celog perioda otplate. Bez prenosa penzije, uz Dunav osiguranje života. Komercijalna banka, deo NLB grupe u saradnji sa Dunav osiguranjem. Prateći savremene tehnologije, pronalaske i tehnička rešenja, stvorili smo nešto sasvim novo. Crep koji se lako postavlja, otporan na sve vremenske uslove, postojana boja koja vremenom ne bledi. Engobirani crep. Crep nove generacije. Mladost, kruna svake kuće. Tehnički pregledi Bavaria Tim Čačak, Moravska 11 i Bavaria Centar u Preljini u saradnji sa Automoto savezom Srbije nudi svojim sugrađanima najpovoljnije. Kompletnu registraciju vozila bez odlaska u MUP, plaćanje registracije na rate putem administrativne zabrane čekovima građana, članstvo u Automoto savezu Srbije, prodaja i dopuna uređaja za elektronsku naplatu putarina, izdavanje probnih tablica, kasko osiguranje vozila i stakala, izdavanje zelenog kartona i međunarodnih dokumenata, kupoprodajni ugovori, prenos vlasništva, priprema dokumentacije, održavanje i servisiranje vozila, automehaničarskih, autoelektričarskih kao i limarsko-farbarski radovi po najpovoljnijim cenama, najpovoljnije šlepanje vozila. Automoto savez, Bavaria Tim Čačak i Bavaria centar Preljina, spoj tradicije i sigurnosti. Kontakt telefoni Bavaria Tim Čačak, tehnički pregled 032 343 097, servis 032 323 070. Bavaria centar Preljina 032 381 127. Sve na jednom mestu. Dobrodošli. Nakon duže pauze, borac se ponovo vraća obavezama u Aba Ligi. Novi izazov Čačani će imati u Zagrebu, gde će ih u Košarkaškom centru Dražen Petrović dočekati domać Cibona. U nedelju u 16:30. Ovo će biti drugi meč u sezoni između pomenutih timova. Naime, sastali su se u okviru 8. runde, a bolji u neizvesnom i napetom duelu odigranom u dvorani kraj Morave bio je tim Cibone. Utakmica 16. kola Srpske lige Zapad, koja je trebalo da se odigra u subotu u Bogatiću između domaće Mačve i Užičke Slobode, odložena je. Čak 14 igrača Gradskog fudbalskog kluba Sloboda, koji su od srede na mini pripremama u Banji Koviljači, dobilo je stomačni virus. Prvotimci Slobode se danas vraćaju kući, a susret u Bogatiću biće odigran u sredu 16. marta. U derbiju 25. kola Admiral Bet Košarkaške lige Srbije košarkaši Užičke Slobode dočekuju Slogu iz Kraljeva. Utakmica se igra u subotu u Velikom parku od 18:00. Posle 7 uzastopnih pobjeda pa kraće pauze zbog odigravanja kup utakmica, košarkaši Slobode su potom na 2 gostovanja oba puta izgubili. Najpre od Zemunske Mladosti, a potom i od Metalca u Valjevu. Igramo promenljivo kao i svi. Nije lagano posle 35 dana odigrati u 15 dana 5 utakmica, pa onda opet napraviti 15 dana pauzu, pa sad opet imamo 5 utakmica u 15 dana. Košarkaši kažu da je bilo presudno to što odbranu nisu odigrali na nivou. Nismo igrali našu igru, već smo dopuštali protivniku da nametne njegov ritam i nismo ispunjavali neke stvari koje smo se dogovorili što se tiče odbrane od zadataka. Teško sad nam došlo ove 2 poraza, ali trebamo što pre da zaboravimo i idemo dalje. Vremena za žal nema, jer u Veliki park stiže lider na tabeli kraljevačka Sloga. Još jedna teška i neizvesna utakmica je na pomolu, a ukoliko Užičani pobede, imaće pobedu više od svog protivnika. Sa 8 poraza kao i mi imamo jednu utakmicu manje, znači nekim eventualno pobedom sutra i imali bi jednu pobedu više od njih, jedan poraz manje. Dočekamo u sredu Zlatibor. Sve je još uvijek otvoreno. Imamo 3 utakmice na strani, 4 utakmice kući. Nadam se da će ovi momci dati svoj maksimum, da budemo u vrhu. Sloga je trenutno prvoplasirana ekipa na tabeli i sigurno je da u Veliki park stiže sa željom da potvrdi kvalitet. Užičani respektuju protivnika, ali ističu da će učiniti sve kako bi na terenu oni bili ti koji će se za sve pitati. Sutra je recept samo da mi igramo našu igru, da ih uvedemo u naš ritam, da trčimo u kontru brzo i trebalo bi da to izađe na najbolje, odnosno pobjeda. Oni su jedna iskusna ekipa, mislim, teško će biti sigurno s njima, pogotovo u poziciji, tako da treba da igramo našu igru, da igramo što brže i jedino tako možemo da dobijemo utakmicu. Kraljevo i Užice su odvajkada mesta u kojima se igra dobra košarka. Zbog blizine 2 grada, kao i sportskog rivalstva koji se godinama gaji, Užičani se nadaju dobroj poseti u Velikom parku kako bi nošeni podrškom sa tribina odbranili domaći teren. Nadam se da će doći ljudi da će biti zainteresani za tu utakmicu i da će pomoći ovim momcima da sve to dobijemo. Naravno, uvek to je najveća podrška koju mi imamo i ovim putem bih i pozvao da dođu što većem broju da isprate derbi i kvalitetnu utakmicu. Nadam se da će biti što više navijača na utakmici u subotu i da dobijemo ovu utakmicu. Košarkaše Slobode vremena za predah nema, jer ih već u sredu očekuje još jedan derbi. Ovog puta u Velikom parku ugostit će komšije Zlatibor iz Čajetine. U Srbiji će sutra prepodne na zapadu i jugu biti oblačno, a tokom popodneva i u ostalim krajevima uz kišu i sneg. Najniža temperatura od -4 do 0, a najviša od 4 do 8 stepeni. Posle ponoći mešavina kiše i snega. U Srbiji će sutra prepodne na zapadu i jugu biti oblačno, a tokom popodneva i u ostalim krajevima uz kišu i sneg. Padavine će se pojačati najpre na jugu Srbije. U većini mesta se očekuje sneg, a ponegde u nižim predelima mešavina kiše i snega. Suvo vreme zadržat će se samo u Vojvodini. Najniža temperatura biće od -4 do 0, a najviša od 4 do 8 stepeni. Najniža temperatura sutra biće od -4 do 0, a najviša od 4 do 8 stepeni. Narednih 7 dana u Srbiji će biti hladno sa jutarnjim mrazevima, dnevnom temperaturom u većini mesta od 2 do 4 stepena, sa učestalom pojavom susnežice i snega. Više padavina očekuje se u nedelju i ponedeljak. Od utorka do kraja perioda 12. marta promenljivo oblačno u smenu sunčanih intervala i pojave kratkotrajnog snega ili lokalnih pljuskova. Biometeorološke prilike mogu nepovoljno da utiču na hronične bolesnike i osjetljive osobe. Kardiovaskularnim bolesnicima se u jutarnjim satima savjetuje izvestan oprez. Meteoropatske reakcije su moguće u blažoj formi. Da pogledamo još jednom najvažnije vesti za petak, 4. mart. Regionalni inovacioni start-up centar u Užicu posetio ministar za inovacije i tehnološki razvoj Nenad Popović. U Čačku su predstavljena 4 programa Ministarstva privrede i Fonda za razvoj Republike Srbije namenjena sektoru malih i srednjih preduzeća i preduzetništva. Istraživali smo da li je bilo većih gužvi i redova u supermarketima i benzinskim pumpama u Čačku. U susret 5. sportskim igrama mladih koje iz Čačka kreću 11. marta u Čačanskom parku mladosti posađene nove sadnice. U utakmici 25. kola Košarkaške lige Srbije Sloboda će u subotu od 18 časova u Velikom parku dočekati kraljevačku slogu. U Srbiji sutra oblačno uz kišu i sneg. Najviša temperatura od 4 do 8 stepeni. Podsjećamo da u 21 sat možete pogledati emisiju Izbori 2022. Gost je Milan Krkobavić, predsjednik PUPS-a. Autor i voditelj emisije je Vesna Radović-Nedeljković. Toliko u večerašnjem glasniku. Pratite nas i putem internet stranice tvlav.rs i portala infopress.rs. Hvala na pažnji i prijatno večer.